Čestitam od srca, hvala ti da se čini cijelu državu ponosno i grad i Dalmaciju i sve. Evo jedan mali znak pažnje, pa sad neki malo pomogne tvoja ekipa. I naša županija, od srca. Čestitam, bravo. Si gleda bar. Ja reći bi ja sam. Malo na drugu stranu. Bar na ročinu se cijele Kujanke i Split i Dalmaciju. Već je to počelo samo. Cijeli grad je. Cijeli grad je jedna čeka. Ministre, evo, možemo reći povijest... Možete pusti Barbaru da nju ne gnjavim, gledaj, da ona ide. Evo ministar, samo ja ću reći. Evo ministar. Udalja koja je nedostajala. Evo, ministar, rekli su mi da ne smijem ništa van govoriti. Ona će vam u klubu da ti izjavi, dođite na Pojanke. Doćemo na Pojanke, ali dajte ministre vi, evo, niže se medalje. Najbolja reklama za Hrvatsku. Preponosni smo na nju, evo čestitam od srca našoj dragoj Barbari, učinila je ponosnom i cijeli ovaj grad, cijelu Dalmaciju, cijelu državu, sve ljude koji žive izvan Hrvatske. Naprosto nevjerojatno koji uspjeh, pogotovo za džudo koje je ovo prva zlatna medalja. I ja uvijek podcrtavam da su naši sportašice i sportaši naši uvjerljivo najveći i najbolji ambasadori. Evo napravili su to i sada. Medalje se nižu, a imamo još šanse za i dosta velik broj novih medalja. Evo, meni je drago da smo dočekali Barbaru baš ovdje u Splitu i da će ona večeras proslaviti u Splitu svoj veliki uspjeh u svome kvartu na Pojankama gdje je počela i naravno u gradu gdje će Splićani pokazati onako kako srce koje su uvijek pokazivali na dočekima naših velikih sportaša. Barbara se upisala u povijest kao jedna od naša velika sportašica koju će Split pamtiti. Evo gradonačelniče, dajte vi sad samo kratko, ajde samo pustite da se vidi Barbara u kadru. Dođite malo bliže, evo da budem s gradonačelnika. Evo gradonačelniče, veliki uspjeh. Može li sad malo i grad Split više ulagati u ovaj tip sporta? Prvo čestitam Barbari i njene obitelji. Barbara je moja studentica, ja sam posebno ponosan na nju. Jer je svojim radom, prvenstveno svojim radom i radom ljudi oko nje i svoje obitelji zaslužila ovaj veliki uspjeh i mi smo na to jako ponosni i jako sad čestitam Barbara. Naravno, grad Split će i dalje ulagati u infrastrukturu. Ovo će nam biti još jedan poticaj da ulažemo još više sredstava da i sve u budućnosti veselimo i budemo ponosni naši sportaši. A Maja kao sljedeća za dobiti? Ne znam šta je. Dvije medalje. Evo je. Može malo ovdje, molim vas. Hvala.